Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta kripta i blockchaina. Dobrodošli u Cryptoverse, a iza nas je još jedan od ključnih tjedana. Jedan od mnogih koji se, kao i toliko njih prije njega, pretvorio u veliki, kako to vole reći preko bare, nothing burger. Naime, govorim naravno o odluci federalnih rezervi o kamatnim stopama, koju su tržišta željno očekivala, ali koja je već, pokazalo se, bila dobrim dijelom ili potpuno uračunata u cijene. Fed je doduše prema prognozama snizio kamate za daljnjih 0,25%, ali je govor predsjednika američkih monetarnih vlasti Jeroma Powella nakon odluke naznačio da daljnje relaksiranje, dakle daljnji snažni rezovi u 2026. nikako nisu zajamčeni. Dapače, prema trenutnim projekcijama planira se tek još jedno minimalno smanjenje, ono od 25 baznih bodova. Takav je Powellov istup gurnuo Bitcoin sa 92 na svega $89.000. A u trenu snimanja ove emisije vodeći kripto ruke mijenja po oko 90k. Primjetno je da je cjenovno kretanje Bitcoina već neko vrijeme dosadno unutar uskog raspona, a trend je i dalje nejasan. Nade da će BTC uspjeti ponovno dosegnuti psihološki važnu razinu od $100.000 do kraja godine sve više blijede i čini se da bi pred kripto tržištem mogao biti dug put do povratka na povijesne maksimume. No to ponovno ne znači da je bikovskom tržištu kraj i malo je vjerojatno očekivati zarone na primjerice 50k, što neki toliko uporno zazivaju. A mi vam danas između ostaloga donosimo: Bitcoin ponovno odbijen na 94k. Američke monetarne vlasti krenule s otpuštanjem likvidnosti. Katalizator oporavka ili znak krhkosti američkog bankarskog sustava, kako tvrdi Michael Burry. Dok trezorske kompanije tonu ispod MNAV-a, Strategy objavio najveću tjednu kupnju BTC-a u 4,5 mjeseca. Altovi u padu, Ethereum najmanje loš, Solana dobiva institucionalni kredibilitet, a Cardano ulazi u ETF indeks. Dejan Rogulja analizira moguće daljnje kretanje Bitcoina i Ethera, a Vedran Mijatović donosi sve o osnivaču Binance-a CZ-u. A Bitcoin se utorak bio katapultirao na čak $94.000 uoči odluke o kamatnim stopama koja je na rasporedu bila dan kasnije. Skok nije bio dugog vijeka i očigledno ta cjenovna razina predstavlja zonu snažnog otpora za BTC. Vodeće kripto nije pomogao ni pad dolarskog indeksa Dixija koji je u četvrtak zaronio na 98,13 bodova, najnižu razinu od 17.10. Usred niske likvidnosti, koja je zapravo uobičajena u ovo blagdansko ili predblagdansko vrijeme, i zabrinjavajućih tokova ETF-ova, prodajni pritisak jednostavno ostaje prejak. Dodajmo tome sve veću zabrinutost oko trezorskih kompanija koje rapidno smanjuju kupnju, a uz to ih je većina, ako se pogleda MNAV ispod vode. Jasno je zašto sve manje tržišnih aktera vjeruje u tih 100k po BTC-u do kraja godine. No, s druge strane, ta toliko potrebna likvidnost možda bi vrlo skoro mogla biti puštena u sustav. Barem tako sugeriraju poruke iz američkih federalnih rezervi. I tako su federalne rezerve smanjile referentnu kamatnu stopu po treći puta ove godine na raspon između 3,5 i 3,75%, pri čemu je 9 članova Fedovog odbora za otvoreno tržište ili FOMC-a glasalo za rez, dok su 3 glasala protiv. Međutim, s obzirom na to da je inflacija još uvijek znatno iznad ciljane vrijednosti od 2%, FOMC bi mogao odgoditi daljnja smanjenja kamatnih stopa u nove godini dok se ne vidi poboljšanje podataka. Važno je napomenuti da će federalne rezerve moći donijeti utemeljeniju odluku s obzirom da je Ministarstvo rada SAD-a zakazalo objavu izvješća o inflaciji za 14.1., dakle 2 tjedna prije prve sljedeće odluke o kamatama. Da podsjetim, radi nedavno okončanog shutdowna američke vlade, takvih podataka nije bilo. Kao što je rečeno uvodno, sažetak ekonomskih projekcija američkih monetarnih vlasti pokazuje da predstoji samo jedno smanjenje stope od 25 baznih bodova u 2026. Sukladno tome, prema Fedwatch alatu CME grupe, gotovo 80% tržišnih aktera smatra da će kamatne stope u prvom mjesecu ostati na sadašnjim razinama. Središnja banka SAD-a također je najavila da će 12. ovog mjeseca
dakle počevši od ovog petka, početi kupovati trezorske zapise i potrošiti do 40 milijardi dolara u roku od 30 dana. Iz federalnih rezervi ovaj potez izbjegavaju nazvati kvantitativnim popuštanjem, no svakako se radi o zaokretu prema proširenju bilance Feda, što ubrizgava likvidnost u sustav. Dakle, nije šija, nego vrat. No ono što je upitno jest svrha i razlog ovog, kako ga nazivaju, upravljanja rezervama. Dok neki smatraju da će donijeti upliv kapitala i prema rizičnoj imovini, poput kriptovaluta, i samim time oživjeti ciklus, drugi su poput primjerice Michaela Burrya, najpoznatijeg po tome što je među prvima prepoznao balon na američkom tržištu nekretnina i šortanjem hipotekarnih vrijednosnih papira zaradio ogromnu dobit kada se tržište urušilo 2008. Uvjereni su da je namjera Feda spriječiti zastoj bankarskog sustava, a ne generirati višak likvidnosti koji je kriptovalutama zapravo potreban za pravi zamah. Burry nadalje tvrdi da je to znak krhkosti američkog bankarskog sustava, a ne snage, sa značajnim negativnim posljedicama za američko gospodarstvo i financijska tržišta. Dodatno, što se kvantitativnog popuštanja, ali i kamatne politike federalnih rezervi tiče, vrijedi napomenuti da mandat Jeroma Powella na mjestu predsjednika Feda završava u 5. mjesecu 2026. a iz Bijele kuće jasno i glasno napominju da će njegov nasljednik biti netko tko je spreman odmah smanjiti kamatne stope. Kevin Hassett, trenutni favorit za tu ulogu, rekao je da postoji mnogo prostora za rezove. Ne treba zaboraviti da će se u SAD-u sljedeće godine održati međuizbori, a ova će administracija trebati labaviju fiskalnu politiku i blaži Fed kako bi projicirala ekonomski i tržišni prosperitet. Ili barem privid istog. To znači da bi Sjedinjene države u kratko vrijeme mogle vidjeti kombinaciju politika fiskalnih poticaja i monetarnog popuštanja. Naravno, takva kombinacija prijeti ponovnim raspansavanjem inflacije, ali o tome će se razmišljati nakon midtermsa. A partner današnje emisije je Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Za napredne trgovce tu je i Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta ta je burza uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je svakako bitno napomenuti je da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost i omogućuje brzo prenošenje sredstava. Bitpanda je naravno potpuno regulirana u skladu s europskim standardima sigurnosti podataka i pravilima za sprečavanje pranja novca, a sva su sredstva klijenata osigurana u offline novčanicima. Investirati možete početi u svega nekoliko minuta. Sve što trebate napraviti jest registrirati se i kreirati besplatni račun na platformi, potvrditi svoj identitet, položiti sredstva na račun i potom vam je trgovanje dostupno 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Za registraciju možete koristiti naš referral link koji se nalazi u opisu ovog videa i Bitpanda će vam olakšati život uz jednokratni promotivni bonus na vašu prvu trgovinu. Kao dio paketa dobrodošlice, Bitpanda vam vraća do 50 eura ako prodate svoju prvu kriptoimovinu s gubitkom unutar 7 dana od registracije. To je, poručuju, njihov način da vam omoguće više samopouzdanja i manje pritiska na početku. Sve u svemu radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu? I dok sve veći broj analitičara predviđa u najboljem slučaju višetjednu konsolidaciju, a u onom gorem i bear market uz nisku likvidnost praćenu povećanom volatilnošću, padaju i cjenovne prognoze vodećeg kripta za kraj godine.
I Standard Charterda sada predviđaju da će Bitcoin dosegnuti 100 umjesto 200.000 dolara. Ipak Charterdov vodeći analitičar digitalne imovine, Jeff Kendrick, kaže da je dugoročno i dalje optimističan u pogledu BTC-a, dajući mu cijenu od $500.000 do 2030. godine. Kendrick je također jedan od onih koji je uvjeren da je nedavni krah kriptovaluta bio kratkoročni pad, a ne početak dugotrajnog medvjeđeg tržišta, opisujući posljednju rasprodaju ne kao kriptozimu, već samo hladan povjetarac. Nadalje, Charterov analitičar napomenuje da su kupnje od strane kriptotrezorskih tvrtki vjerojatno završene, te da će ETF-ovi biti jedini koji će pokretati budući rast cijena. A najveća je Bitcoin trezorska kompanija odlučila prkositi onim predviđanjima koja kažu da se nalazi pred kolapsom i da je samo pitanje dana kada će morati prodavati svoj BTC. Naime, Strategy je ovaj tjedan objavio da je bilancu podebljao s novih 10.624 komada vrijednih $963 milijuna, čime je ukupna imovina porasla na 660.624 bitcoina. Radi se o najvećoj tjednoj kupnji od 29.7., neuobičajeno visokoj, s obzirom da je od sredine 9. mjeseca kompanija Michaela Saylora uz jednu iznimku kupovala troznamenkaste količine. Do smanjenja akumulacije je došlo radi pogoršanih tržišnih uvjeta i pada cijene BTC-a koji su ograničavali sposobnost tvrtke da prikupi novac. No unatoč tome, Strategy je u posljednje vrijeme agresivno prodavao svoje dionice, inkasiravši prije 2 tjedna gotovo $1,5 milijardu za financiranje novčane rezerve za isplatu povlaštenih dividendi, a sada je u posljednjem tjednu prikupio još $1 milijardu za dodatne kupnje BTC-a. Najveći problem za Strategy je najavljeno moguće isključivanje tvrtke iz MSCI indeksa koje bi rezultiralo automatskom prodajom milijardi dolara vrijednih dionica kompanije od strane pasivnih fondova. No i Strategy su zauzeli čvrst stav oko te potencijalne revizije MSCI-ovih pravila koja bi iz indeksa izbacila sve kompanije koje imaju više od polovice imovine u kriptu te koja se očekuje u prvom mjesecu sljedeće godine. U pismu koju su uputili MSCI-u navodi se između ostaloga da bi isključivanje iz indeksa naštetilo investitorima, poremetilo tržište i bilo u suprotnosti s nacionalnom politikom digitalne imovine. Nadalje je upozoreno da je omjer digitalne imovine od 50% proizvoljan i da nema nikakav pozitivan učinak. U pismu se dalje navodi da tvrtka ne akumulira Bitcoin pasivno, već time podržava razvoj proizvoda i svoje druge operativne aktivnosti. Strategy objasnio je da je njihovo trezorsko poslovanje poput tradicionalnih financijskih sustava koje koriste banke i osiguravajuća društva. I Strategy su također nazvali zabrinjavajućim stav da indeksi koji bi trebali biti neutralni uključuju politička razmatranja i mišljenja o tvrtkama za upravljanje digitalnom imovinom. Usporedili su ovu situaciju s potencijalnim uklanjanjem tvrtki poput Chevrona, koje većinu svoje imovine drži u nafti, ili Newmonta, koje većinu svoje imovine ima u zlatu. Bilo kako bilo, pregovori između MSCI-a i Strategy nastavljaju se do roka za reviziju 15.1. No nije Strategy jedini problem, jedina potencijalna tempirana bomba što se trezorskih kompanija tiče. Svakako je daleko najveća, s više od 3% ukupne ponude BTC-a u svojem posjedu, no nikako najproblematičnija. Naime, trezorske su se kompanije pretvorile u jedan od mogućih najvećih rizika za cijenu vodećeg kripta, s obzirom da se većina njih suočava s nerealiziranim gubicima, pokazuje izvješće koje je objavio Bitcoin Treasuries. U izvješću se navodi da je prošlog mjeseca otkriven značajan pritisak na tržišnu vrijednost za niz tvrtki koje kupuju BTC, što je mnoge kupce iz 2025. godine dovelo u crveno. Konkretno, 65% kompanija kupilo je Bitcoin za više od $90.000, ostavljajući većinu njih koji su pokušali kapitalizirati na tom jednom od najpopularnijih trendova na Wall Streetu, naravno u minusu. Primjerice, Media and Technology Group, trenutnog američkog predsjednika, tvrtka koja stoji iza Truth Sociala ili softverski dio Figma, koji je izašao na burzu u srpnju, kupili su Bitcoin za otprilike oko $120.000 po komadu. Izvješće Bitcoin Treasuries pokazalo je da su 164 tvrtke objavile kupnju BTC-a od siječnja, dok je samo 28 tvrtki prijavilo kupnju imovine prošli mjesec.
I dok aktivnost trezorskih kompanija pada, jedan od sljedećih mogućih motora kupnje vodeće kripta, koji bi mogao vratiti uzlazni trend, jesu američki mirovinski fondovi. Naime, u četvrtak je Odbor za financije Zastupničkog doma Kongresa poslao pismo Komisiji za vrijednosne papire i burzu, iliti SEC-u, požurujući ažuriranje pravila kako bi se Bitcoin i druga digitalna imovina mogli uključiti u takozvane 401k mirovinske planove. Zakonodavci tvrde da su trenutna pravila zastarjela i sprječavaju milijune Amerikanaca da dođu do novih oblika imovine, poput kriptovaluta. A slučaj još jednog iz plejade živopisnih likova iz prošlog ciklusa, koji je prouzročio bijes, suze, pa čak i najave samoubojstava, konačno je dobio svoj epilog. Osnivač Terraform Labsa, Doc Kwon, osuđen je u četvrtak na 15 godina zatvora nakon što su njegov algoritamski stablecoin UST i token Luna propali prije više od 3 godine i izbrisali 40 milijardi dolara investitorima. Prije izricanja presude, američki okružni sudac Paul Engelmayer opisuje tu brojku kao zapanjujuću čak i za južni okrug New Yorka, gdje su procesuirani neki od najvećih financijskih zločina u povijesti. Neuspjeh Terinog ekosustava bio je trenutak koji je potresao industriju 2022. godine, što je izazvalo niz slomova koji su kulminirali bankrotom FTX-a nekoliko mjeseci kasnije i jednim od najtežih trenutaka u kriptopovijesti. No to je za kripto sada već davna prošlost i ekosustav digitalne imovine nastavlja sa svojim životom. Ili trenutno, možda bolje rečeno, životarenjem. Jer baš kao i kod Bitcoina, ovotjedna izvedba njegove mlađe braće je prije sve drugo, no reprezentativna. Vodeći su altovi mahom u minusu. Ne velikom, ali i dalje nema tu naznake preokreta trenda, i dalje se čeka da BTC potegne, pa će altcoini slijediti trend. Ethereum je u sedmodnevnom padu od 0,9% sa cijenom od $3078. Radi se o zapravo najboljem rezultatu u top 10 uz iznimku Bitcoina i to vjerojatno zahvaljujući ustrajnom, kontinuiranom gomilanju od strane najveće Ethereum trezorske kompanije. Bitmain je tako povećao svoju poziciju na više od 3,86 milijuna komada. Predsjednik kompanije Tom Lee smatra da će Ether ojačati kako fusaka nadogradnja, smanjenje kamatnih stopa od strane federalnih rezervi i kraj kvantitativnog pooštravanja mijenjaju likvidnost i potražnju za kriptovalutama u 2026. godini. Tvrtka i dalje cilja na 5% udjela u ponudi Ethera uz podršku skupine institucionalnih podupiratelja, uključujući ARK Invest, Panteru i Galaxy Digital. Trenutno Bitmain drži oko 3,2% Ethera u opticaju, kupljenih po prosječnoj cijeni od $3139. BNB je na $878 uz tjedni pad od 1,4% i ponovno je tržišnom kapitalizacijom preskočio XRP koji je u minusu od 3,8% i ruke mijenja po ispod $2. I to unatoč i dalje snažnim priljevima svojih ETF-ova. Inače, ovaj je tjedan s trgovanjem krenuo i XRP ETF izdavatelja 21 Shares. Sol je u tjednom padu od 1,3% i trguje se po $133. Što se Solane tiče, treba spomenuti kako je JP Morgan izdao kratkoročnu obveznicu na tom blockchainu, što je važan korak prema premještanju tržišta kapitala na blockchain. Ovaj potez pokazuje kako financijske institucije počinju preusmjeravati stvarnu tržišnu aktivnost na javne blockchain mreže. Top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX koji je na 27 centi i Doge koji sa tjednim padom od gotovo 5% drži cijenu od 13 centi. Dotaknimo se i 11. plasirane Cardanove ADE, koja je u utorak bila skočila 10% na krilima Cardano sidechaina usmjerenog na privatnost Midnighta, koji je osigurao uvrštenje na Binance za svoj izvorni token nazvan Night. S obzirom na to da se gotovo svaka vrhunska burza od prvog dana pripremala za podršku Nightu, trgovci su svoju pozornost usmjerili na ono što mnogi nazivaju Cardanovim skrivenim katalizatorom. Night nije samo još jedan bočni token, već predstavlja prvi globalni prodor Cardana u privatne pametne ugovore i povjerljive Web3 aplikacije i znači moguću povećanu potražnju za nativnim coinom Cardana, naravno ADom. Dodatno treba reći kako je ADA dobila na vidljivosti zahvaljujući uvrštenju u Bitwiseov 10 Crypto Index ETF.
Iako ADA ima samo 0,65% udjela u indeksu, njeno uključivanje uz između ostalih Bitcoin, Ether, Sol i XRP znači da investitori mogu kupiti token putem brokerskog računa bez izravne izloženosti. Naravno, još uvijek se čeka isključivo Cardano Spot ETF. A što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, ljestvicu predvode Mimcore, Zcash, Mantle, OKB i Canton. Najveći su pak gubitnici Kaspa, Polkadot, Quant, Aptos i Algorand. Pa što se događa s Bitcoinom? Zašto je cjenovna razina od 94 do 95 tisuća dolara toliko važna? Koje su pak bitne razine za Ether i iz kojeg razloga? Odgovore na ta pitanja, između ostalih, možete pronaći u kriptoanalizi Dejana Rogulje s YouTube kanala Kriptoevolucija. Dejane, izvoli. Pozdrav svima. Bitcoin se nalazi na nešto više od 92.500 američkih dolara u ovom trenutku. Ono što bi s vama volio prokomentirati jest ova trenutna situacija, kako je do nje došlo i zašto smo sada tu gdje jesmo. Sada ću uključiti ove moje linije, odnosno volio bi da se fokusirate samo na ovu zelenu liniju. Obično u tehničkoj analizi kada smo u nedoumici onda pogledamo što je lijevo. Pa idemo se vratiti malo u prošlost. Možemo uočiti da upravo ova cijena od 94 do 95 tisuća američkih dolara cca je bila izuzetno važna još od 11. mjeseca prošle godine pa sve do kraja 2. mjeseca ove godine, odnosno pokazala se kao jedna izuzetno jaka podrška. Kada imamo takvu situaciju, moramo onda razumjeti da jednom kad propadnemo kroz tu cijenu, ona postaje otpor. Kada postane otpor, to nije bilo kakav otpor, to je bio otpor koji je Bitcoin respektirao jako dugo i vrlo je mala vjerojatnost da će ga probiti iz prve. To je prva stvar. Već smo pričali da su ovakvi potezi kada Bitcoin ima tako nagle padove da treba jednostavno vremena da se tržište oporavi, da dođe k sebi, dakle šteta je prilično velika. Pokušat ćemo to interpretirati zajedno sa indikatorom koji predstavlja indeks straha i pohlepe. Pa sad sam prebacio vrijednost kretanja cijene Bitcoina u donji dio ekrana, dok će indikator biti u gornjem dijelu kako biste bolje vidjeli vrijednosti. Označio sam ovom zelenom isprekidanom linijom broj 50 jer nam je on nekako presudan. To jest neutralna zona, ali je granica koja je jako važna da vidimo da li su ljudi bullish ili su ljudi bearish. Jer kao što i sami znamo, nama treba pohlepa da bi ljudi nastavili kupovati. Većina ljudi neće kupovati u strahu. Kupovat će u pohlepi jer vjeruje da će cijene rasti. I sada kad pogledamo ovu situaciju, vidimo da smo imali onaj vrh u 10. mjesecu, novi all time high i tada smo bili u pohlepi, čak možda malo u ekstremnoj pohlepi. I što se dogodilo? Sve se promijenilo doslovce preko noći. Sjetite se 10.10. i one velike likvidacije na tržištima koja je spustila cijenu na nekim mjenjačnicama čak i oko 100.000 američkih dolara, možda je nešto malo i niže, na nekima ne. Ovo mi gledamo ovdje prosjek, pa ovdje vuče 105.000 američkih dolara, ali to je sad manje važno. Ono što je jako tu važno, da tim događajem mi nismo spustili cijenu kao što je ona danas, ali se srušilo povjerenje. Pogledajte kako se doslovce preko noći iz pohlepe sentiment pretvorio u strah. I što se onda dogodilo? Mi ponovo imamo rast, idemo do 116.000 američkih dolara, ali mi ne uspijevamo više doći do pohlepe, mi ostajemo u neutralnoj zoni. I to je pokazatelj kolika je velika šteta tada nastala. I onda se samo, mogli bismo reći, agonija nastavila i to je situacija, sve više i više ljudi su počeli prodavati u minusu i što se dogodilo? Došli smo
u ekstreman strah i zadržavali se neko vrijeme. I sada smo napokon na razinama da iz velikog straha polako se približimo u neutralnu zonu. Ali to je proces koji traje. I ono što je nama važno, da upravo taj idući doticaj, kada dođemo do vrijednosti oko 50, gdje ćemo tada biti? Moje neko razmišljanje je da vrijednost od 50 ili više nećemo vidjeti dok Bitcoin ne dosegne barem 100.000 američkih dolara. Jer osim što je ta vrijednost izuzetno važna psihološki, isto tako s druge strane na tim razinama otprilike se i nalazi iduća važna cijena, cca 101-102 dolara, dakle sve je to tu negdje približno i tu imamo prilično jaki otpor. No zašto sad sve to govorim? Zato jer možda nam nije toliko interesantna trenutno cijena Bitcoina, ali se na nekom drugom tržištu nešto vrlo zanimljivo događa i to vam želim jednostavno spojiti sa ovom trenutnom situacijom. Po mom mišljenju jedna od kriptovaluta koja bi najviše mogla profitirati iz ove trenutne situacije je kralj altcoina ili ti Ethereum. U našem prošlom susretu smo upravo govorili o potencijalnom smanjenju Bitcoin dominacije, što bi vjerovatno za početak moglo upravo krenuti u korist Ethereuma. Gledamo sad tjedni prikaz cijene, u gornjem dijelu imamo cijenu, a u donjem dijelu imamo indikator o kojem smo već pričali, Stochastic RSI, koji označava momentum. Indikator se sastoji od ove dvije linije, plave i narančaste, i svaki puta kada plava i narančasta pređu razinu od 20, momentum se u biti vraća. Vidimo da je momentum bio izrazito u padu i sada izgleda kao da će preći preko tih 20 vrlo skoro. Naravno, ovisit će to još nekim stvarima, to ćemo prokomentirati malo kasnije, no ono što sam htio pokazati kako se to podudara upravo sa nedavnim upgradeom koji je imao Ethereum, a isto tako je imao i blizu dna, dno je bilo u 4. mjesecu, a tamo u 5. mjesecu je Ethereum imao taj Pectra upgrade, sada je Fusaka upgrade. Vrlo interesantna situacija, no ono što je isto važno napomenuti, da je Ethereum vrlo lijepo obranio ove svoje podrške od oko 2700 američkih dolara, što vidimo da je bio otpor i u 5. i u 6. mjesecu ove godine. Isto tako vidimo da je to bio izrazito jak otpor od 8. pa sve tamo do 10. mjeseca prošle godine. Dakle, vrlo važna cijena. Ovaj put Ethereum je uspio ostati iznad tih vrijednosti, što je izuzetno dobar znak, ali sada je pred njim ova vrlo važna prepreka, cca 3.500 američkih dolara, što vidimo da prvi put Ethereum nije uspio probiti. Kad tu još dodamo eksponencijalnu prosječnu cijenu za 21 razdoblje ili ti EMA 21, vidimo da se i ona podudara. No svaki put kada Ethereum prođe iznad nje, obično ima prilično eksplozivan rast cijene. Neovisno radi li se to o ovako većim potezima, pa bude preko 100% ili bude i nešto manjim, ali u svakom slučaju to su bili prilično lijepi povrati. Prošli povrati nisu garancija za buduće, ali ako se imalo bude povijest ponovila, vidimo da bi moglo doći do dobrog skoka. Ono što je još zanimljivije, da ima dosta podudaranja sa parom ETH-BTC, što ćemo sada pogledati na drugom prikazu, i što se isto tako podudara sa opadanjem Bitcoin dominacije, o čemu smo govorili upravo u prošlom našem susretu. Dakle, sada gledamo Ethereum Bitcoin par ili ti odnos cijene Ethereuma i Bitcoina. I ono što je ovdje isto tako zanimljivo, da se prilično podudara s time da bi Ethereum mogao outperformati Bitcoin u narednom razdoblju, i podudara se isto dosta sa ovim što smo vidjeli kad smo gledali Ethereum u dolarskoj vrijednosti. Isto, Stochastic RSI
ide prema gore, dakle momentum se vraća. RSI je ovdje čak i iznad 50 što pokazuje određenu snagu, ali isto tako ako pogledamo cijenu, ovdje su vrijednosti koje su vrlo važne. Ethereum je i ovdje uspio ostati iznad 0.032. Ovdje sam označio 0.032 zato jer i zadnji put kad je uspio probiti tu vrijednost, onda je otišao do svog novog all time high-a. No to nije sve, ta vrijednost je upravo značena i zbog toga što se i u prošlosti pokazala kao izuzetno važna u odnosu ETH BTC. No i još jedna stvar koja je vrlo zanimljiva, ako pogledate ovdje cijenu, maknut ću sada Stochastic RSI, ostavit ću samo RSI i možete uočiti da je ovdje ova zelena strelica koja nam pokazuje ovdje nižu cijenu, ovdje nam pokazuje višu cijenu, odnosno niže dno, više dno, dok nam indikator RSI pokazuje nešto malo drugačije. Pokazuje nam više dno ovdje, a niže dno ovdje. Dakle, vidite da postoji divergencija. To se zove još hidden bullish divergence ili ti skrivena bullish divergencija. Ono što je jako dobro, što se dosta toga ovdje poklapa. Naravno, moja je neka teorija da ipak za nešto da se moraju ispuniti dva uvjeta. ETH BTC mora ostati iznad 0.032 i drugi uvjet je da Bitcoin dođe, odnosno da posjeti do 100.000 američkih dolara. Kada to napravi, vrlo vjerojatno ćemo doživjeti onda prilično lijep skok Ethereuma na 4.000, a možda i na novi all time high. To je neko moje razmišljanje o trenutnoj situaciji Ethereuma. Hvala vam na pažnji i do nekog novog susreta. Pozdrav! Hvala ti, Dejane. A sve o kontroverznom osnivaču najveće svjetske kripto burze Binance-a donosi Vedran Mijatović s YouTube kanala Moj kripto. Tko je CZ? Kakve veze ima s kolapsom FTX-a, a kakve pak sa sadašnjim američkim predsjednikom? Pogledajte u Vedranovih 10 minuta. Vedrane, ti si na redu. Pozdrav! U današnjem videu ću vam govoriti o CZ-u punim imenom Changpeng Zhao, kojega Forbes procjenjuje njegovo bogatstvo na 78 milijardi dolara, prema nekim procjenama čak ide i do 90, to je teško znati. Uglavnom, on je osnivač Binance-a, najveće kripto burze na svijetu, i ovdje ću vam malo pokazati neke detalje iz njegovog života. Rođen je 1977. u Kini, u nekakvoj provinciji gdje čak kaže da nisu imali niti vode, niti struje, da je u mladosti, znači učio je uz nekakve uljane svijeće, živjeli su u siromaštvu. U njegovoj ranoj dobi roditelji su mu došli u sukob sa zakonom u Kini i pobjegli su u Kanadu. On je u Kanadi radio razne poslove, čak je i radio u McDonald'su, radio je noćne smjene u nekakvim na benzinskim pumpama. Uglavnom snalazio se, ali uspio je završiti fakultet u Montrealu i počeo je raditi neke ozbiljnije poslove. Prvo se zaposlio na japanskoj burzi, radio je za Bloomberg. Najviše mu je pomoglo što je radio u OKCoinu, to je današnji OKX, to je velika azijska kripto burza. Tu je dobio vrijedno znanje koje će kasnije iskoristiti kad će pokrenuti svoj Binance. Sa Bitcoinom se susreo u ranim danima 2013. godine na nekakvoj igri pokera, mu je prijatelj rekao za Bitcoin i to ga je zainteresiralo, počeo je malo gledati općenito kriptovalute, Bitcoinov white paper i tako dalje, i do te mjere ga je zainteresiralo da je 2013. prodao svoj stan u Šangaju i sve novce koje je dobio od prodaje tog stana uložio je u Bitcoin. Prosječna nekakva cijena ulaza mu je bila $600, ali je doživio je i da mu padne cijela ta investicija na $200, znači na trećinu vrijednosti, tako da je preživio je i tu kripto volatilnost u ranim danima. Kasnije naravno da je taj Bitcoin postao puno vrijedan. 2017. godine je osnovao Binance putem ICO-a, to je tada bilo normalno, tako su se izlistavali projekti i skupljali su novac. On je skupio respektabilnih $15 milijuna prodajom BNB tokena, to su tokeni od Binance mjenjačnice.
po cijeni od 15 centi po tokenu. Danas taj token vrijedi nekakvih $900. On je u par tjedana prikupio tih 15 milijuna i pokrenuli su Binance. Binance je do tada doveo je na tržište neviđeno dobar rad u smislu da je imao ogromnu likvidnost, da je imao jako veliki izbor tokena s kojima ste mogli trgovati i što je najvažnije, korisničko iskustvo je bilo fenomenalno, sve radilo brzo, glatko i na razini najboljih burzi koje su tada bile dostupne. U svega par tjedana nakon lansiranja Binance je došao na prvo mjesto po broju korisnika i po volumenima i cijelo vrijeme do sada, od 2017. do sada je na prvom mjestu i vodeća je kripto burza uopće na cijelom svijetu. Evo vidimo tu na CoinGecku da je BNB token, znači njegov token od Binance mjenjačnice, na 5. mjestu po market capu, ima $124 milijarde market cap, što je respektabilna brojka. Stvari nisu uvijek išle baš tako glatko. Binance je u nekom trenutku investirao u mladog Sam Bankman-Frieda i njegovu burzu FTX i to je neslavno završilo jer je taj FTX pokazalo se i počele su sumnje i pokazalo se kasnije da su radili nekakve radnje sa sredstvima od korisnika koje nisu dozvoljene i sve je sumnjalo da bi moglo završiti loše. CZ je u 11. mjesecu 2022. godine objavio jedan tweet u kojem je objavio da Binance izlazi iz investicije od FTX-a. Oni su se zapravo htjeli odgraditi i maknuti od toga i zapravo postali su im konkurencija i htjeli su ih se riješiti. I CZ je tweetao da Binance će staviti na tržište, prodat će svojih $2,1 milijardu vrijednih FTT tokena od te FTX burze, što je zapravo bio signal svima da izađu i ta burza je brzo nakon toga kolabirala. A Sam Bankman-Fried je završio u zatvoru i ljudi koji su uložili, imali novac svoj na toj mjenjačnici su ostali bez novca i sad je u tijeku nekakav spor gdje oni će sudskim putem izgleda da će dobiti ili su neki već dobili natrag povrat tih novaca. Uglavnom priča je jako ružno završila i cijeli market se urušio zbog tog nekakvog skandala. Nije ni CZ-u kasnije baš bilo sve jako dobro, on je na kraju isto završio u zatvoru i to je jedna epizoda gdje je njega 2023. godine američko sudstvo ga je optužilo da je koristio Binance mjenjačnicu za financiranje terorizma, za pranje novca, nije sprječavao Amerikance da idu na njegovu platformu i da koriste usluge koje nisu bile dozvoljene, jer je odobravao da se putem VPN-a lako zaobiđe ta neka. Tako da je on na kraju isto završio u zatvoru, ali samo na 4 mjeseca. Međutim, Binance je platio kaznu od $4,3 milijarde, a on je osobno platio nekakvih 170, ako se ne varam, miliona dolara, što su ogromne kazne. Ali on kaže da je evo za taj čin, za takvu vrstu kriminala, on jedini od koje je završio u zatvoru. Znači svi bankari koji su se bili optuženi za sličnu stvar nisu završili u zatvoru, nego su samo platili kazne. On je ipak završio u zatvoru. To je bila očito i poruka nekakva američkih vlasti da neće tolerirati takve stvari. On je dugo odoljevao, ali evo, završio je na kraju u zatvoru sa tim kaznama i tvrdi za sebe da je najbogatiji čovjek koji je ikada završio u zatvoru. Znači čovjek ima kolike teške milijarde, a završio je u zatvoru. U pravilu takvi ne završavaju. Ali evo, to je njemu bila jedna epizoda, on je iz toga izašao, završio je s tim. I evo, tu je u nekom svom intervjuu, prvo nakon izlaska iz zatvora, pitali su ga kakvo mu je iskustvo i kako je to doživio. Rekao je da mu najviše fali kontakt sa bliskim ljudima, da nije to teško podnio i čak je istekao neke prijatelje u zatvoru, nekima je i pomogao da lakše izađu iz tog zatvora i s nekima je i dan danas u vezi. Inače, on je osobno nije neki čovjek na kojem ćete vidjeti da ima neke teške milione ili nosi obično majice sa Binance-ovim logom, vozi nekakvu Toyotu, ne razmeće se sa vilama, avionima i ne znam čime, nego naprosto vodi jedan skroman život. Nakon što je izašao iz zatvora, on je morao odstupiti sa mjesta CEO-a, direktora Binance-a, ali i dalje ima 90% dionica tog Binance-a, tako da i dalje se smatra da on ima ključni utjecaj i da donosi odluke i da zapravo drma cijelim kripto tržištem. Velike pomake i kad su god neke velike stvari se događaju, tu se nagađa da i Binance ima svoj utjecaj i zbog toga je dosta kontroverzan. Jako dobar dio ljudi ga
ne voli zbog toga što manipulira i nekako izvlači novac iz ljudi, iz krajnjih korisnika, a s druge strane ga dobar dio community-a hvali i voli ga zato što ipak propagira nekakve osnovne principe kripta, decentralizaciju, slobodu, pravo na privatnost, stoga je dvojaka je ličnost i ima puno sljedbenika. I dalje ima svoje projekte, evo jedan od zadnjih projekata mu je Aster, to je direktan odgovor na Hyperliquid, radi se o decentraliziranim burzama, od kad je Hyperliquid napravio taj boom i postao je stvarno, postiže ogromne volumene, on je napravio svojevrsnu konkurenciju, evo imaju $2 milijarde market cap, nije zanemarivo i nude neke dobre pogodnosti za tradere. Sve su to burze koje su decentralizirane u smislu da ne morate dati svoje osobne podatke, samo se spojite sa walletom i tradate. Ja sam u tom Asteru napravio poseban video, možete ga naći na mom kanalu. Ono što je još zanimljivo kod njega je da ga je prije svega par dana Trump ga je pomilovao. Iako je on odležao u zatvoru ta 4 mjeseca, to pomilovanje mu nosi mogućnost da ponovo radi poslove u Americi, da mu se briše taj neki kriminalni dosje. Ovo je osobito zanimljivo stoga što se nagađa da su njih dvojica napravili svojevrsni deal, i to tako što su ljudi iz Binance-a napravili za Trumpov projekt World Liberty Financial, to je Trumpov projekt od njegove obitelji. Oni su njima napravili stablecoin, iskodirali su sve i onda je Abu Dhabi, fond iz Abu Dhabija koristio taj stablecoin da uloži u Binance neke milijarde dolara i na taj način je pogodovao i napravio je Trumpu veliki promet i neke od čega su ovi zaradili dobar dio u fijevima, a CZ je dobio to pomilovanje što mu onda otvara neke nove mogućnosti. Kad su Trumpa pitali oko te veze između CZ-a i Binance-a i te činjenice da im je Binance pomogao, on je rekao da on uopće ne zna ko je taj CZ, a čovjek mu je dao pomilovanje. Naravno da to sad sve upućuje na to da su se oni dogovorili, ali naravno isto tako nemamo nikakvih dokaza za to. U svakom slučaju CZ je i dalje aktualan, on je i dalje prisutan na sceni. Možete ga sresti na konferencijama, drži govore, daje izjave i daje svoje mišljenja, daje i neke tweetove, naravno objavljuje, to se dosta prati. Vjerujem da ćemo od njega još dosta toga vidjeti. Čovjek je aktivan, ima ogromne novce, ima veliko znanje i oko njega se stalno diže neka prašina. CZ je stvarno jedan od zanimljivijih likova u kriptu i ja sam siguran da ćemo od njega još vidjeti svašta. Evo, ja se nadam da sam vam barem malo približio lik i djelo CZ-a, pa se vidimo u nekom novom videu. Pozdrav! Puno ti hvala, Vedrane, na još jednom portretu nakon Satoshija i Vitalika. A hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Bilo bi ovo sve za ovaj tjedan i vidimo se za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. A do tada nas možete pratiti na našim drugim kanalima, prvenstveno na našoj web stranici cryptoverse.hr, ali i na YouTube-u na kojem objavljujemo i dnevne kripto izvještaje. Lijep pozdrav od ekipe Cryptoversa.